Većina ljudi nije dobila zadovoljavajuće odgovore na svoja biblijska pitanja. Ti odgovori često su nelogični i kontradiktorni, ali kada se pravilno proučava, postoji logika i sklad u svakom biblijskom stihu. Božanski plan vjekova otkriva Božju skrivenu priliku za spasenje. Jasna i skladna objašnjenja velikih vremenskih razdoblja u Božjem planu, zašto je Bog dopustio patnju, pravi razlog i način Kristova povratka. Dugodržane vjerske zablude otkrivaju se na temama kao što su stvaralački dani, pakao i besmrtna duša. Saznajte zašto sadašnje doba nije jedino vrijeme spasenja, nije vrijeme konačnog suda za sve. S više od 1600 starozavjetnih i novozavjetnih biblijskih tekstova objašnjene su sve velike biblijske teme, razjašnjavajući ljepote i sklad Biblije. Pročitajte Božanski plan vjekova online, preuzmite PDF datoteku ili vam možemo poslati besplatno tiskani primjerak, tako da odete na www.istraživačibiblijeuhrvatskoj.com ili nazovete na 098 199 4362.